Projekt pretraživanje i razminiranje poljoprivrednih površina u Karlovačkoj županiji uspješno je priveden kraju. U sklopu projekta razminirano je područje 7 općina naše županije, a njegovim je završetkom omogućeno ponovno bavljenje poljoprivredom stanovnicima ovog područja. Projekt je krenuo 10. rujna prošle godine, a službeno je završio 14. rujna ove godine. Maksimalno je dnevno bilo angažirano 125 pirotehničara i 14 strojeva. Nalazimo se u zoni razdvajanja snaga. U smjeru zapada crtu je držala 143. brigada Hrvatske vojske, odnosno Domobranska pukovnija. Crtu je držala od Modruških sabljaka preko Pitomog Javora, naselja Cerovnik do naselja Vajin Vrh. Sa suprotne strane srpska postrojba je bila 70. pješačka brigada Plaški, koja je držala crtu na području od naselja Vojnovac, naselje Medvedi, naselje Trojvor i naselje Kunić na području općine Plaški. Danas smo došli na najveću razminiranu površinu na području općine Josipdol. Ovdje ispred nas praktično proteže se 1 km do administrativne granice sa općinom Plaški. Područje od 350.000 kvadratnih metara razminirano na području općine Josipdol. Odmah u nastavku iza ovih površina nalazi se razminirana površina od 341.000 kvadratnih metara na području općine Plaški, odnosno oko naselja Kunić. Lijevo od ceste je razminirana površina veličine oko 150.000 kvadratnih metara. Ovaj projekat je specifičan po tome što se odvijao na prostoru 7 općina i gradova. Na području općine Vojnić, na području naselja Živković Kosa, razminirana je površina oko 26.000 metara kvadratnih. Na području općine Tounj razminiran je obalni pojas rijeke Tounčice i područje oko naselja Tržić Tounjski u veličini oko 420.000 metara kvadratnih. Na područje Josipdol razminirano je područje oko Carevog polja, područje oko Vajinog vrha, nažalost u magli je pa se ne vidi, i područje, znači upravo ovo koje sam vam pokazao, ukupna razminirana površina na području općine Josipdol je 974.000 kvadratnih metara. Na području općine Plaški razminirana je površina od 341.000 kvadratnih metara. Područje općine Josipdol, razminirana površina je 1.758.000 kvadratnih metara. Odnosi se na obalni pojas rijeke Korane uz državnu granicu sa Republikom Bosnom i Hercegovinom. Na području općine Cetingrad razminirano je područje oko naselja Cetingrad i područje oko naselja Đurin Potok, također uz državnu granicu u veličini od 286.000 kvadratnih metara. Na ovom projektu je pronađeno 30 komada minsko-eksplozivnih sredstava i 68 komada NUS-a. Nažalost, odmah po uvođenju u posao 14.9.2015. godine pri razminiranju dogodio se minski incident u kojem je smrtno stradao jedan pirotehničar, a jedan pirotehničar je zadobio teške tjelesne ozljede. Ukupno je razminirano 3.756.000 četvornih metara, a bilo je angažirano 11 tvrtki za razminiranje. Nešto malo više od godinu dana kako smo ušli u ovaj projekt, Karlovačka županija kao nositelj projekta, svakako uz pomoć Hrvatskog centra za razminiranje, kojim ovim putem zahvaljujemo, od cirka 29 milijuna kuna sa 3.800.000 kilometara kvadratnih koji su razminirani. Radi se o poljoprivrednim površinama na području 7 općina. Većina zemljišta je u privatnom vlasništvu i kao što je rekao
a nadam se da će i reći još i načelnik općine Josedol, postoji interes za komercijalno obavljanje poljoprivredne djelatnosti na ovom području. Sa ovim razminiranjem, ovaj cirka 4 km, Karlovačka županija još uvijek ima preko 50 km minski sumnjivih područja. Dakle, ako se sjećam, pred godinu dana sam rekao negdje oko 35, sada je 50, jer minsko sumnjivo područje se povećalo, a minirano područje je, dakle, koje je označeno kao minirano područje, je negdje 13 km kvadratnih. Naš je cilj zajedno sa Hrvatskim centrom za razminiranje i ostalim donatorima kojim ovim putem zahvaljujem, da do 2019. godine Karlovačka županija bude županija bez mina. Do sada je za razminiranje na području Karlovačke županije utrošeno negdje oko 350 milijuna kuna, od toga su vlastita sredstva Karlovačke županije nešto više od 7,5 milijuna kuna i po tome smo jedinstveni u Hrvatskoj da smo kao županija i sami dajemo vlastita sredstva za razminiranje svog područja. Ono što je potrebito reći je svakako da radi naših potencijalnih turističkih korisnika, jesmo županija koja ima velike turističke potencijale, da sve komunikacije gdje turisti obitavaju i gdje obitavaju ljudi su razminirani. Radi se o dijelovima koji nisu razminirani, većinom o nepristupačnim dijelovima uz rijeke, i oni su za sada dobro označeni. Ja se nadam da ćemo do 2019. godine ispoštivati ovaj program. Minirano područje proteže se na 13 km četvornih, a cilj je do kraja 2019. godine cijelu županiju očistiti od mina. Jedan u nizu projekata koji su završeni u okviru programa ruralnog razvoja, konkretno operacije razminiranje poljoprivrednih površina. Ono što svakako treba naglasiti, da ukupna veličina cjelokupne mjere je 50 milijuna eura, i ako kompariramo sa godišnjim izdvajanjem od kad Republika Hrvatska izdvaja za razminiranje, dovoljno govori podatak da je to skraćivanje dvogodišnje samo sa tom jednom jedinom mjerom dvogodišnjeg razminiranja u okviru naših izvora financiranja. Svakako veseli činjenica da je više subjekata bilo involvirano u sam projekat, počevo od Ministarstva poljoprivrede, Agencije za plaćanje u poljoprivredi, županija, Hrvatskog centra za razminiranje, kao i neposredno izvođača radova. Veseli isto tako činjenica da smo tih 50 milijuna eura u prvoj i drugoj fazi realizirali za nepune dvije godine. Naglašavam da je prva faza cjelokupna završena, krenuli smo već operativno u drugu fazu i nadam se iskreno da taj proces će se, naravno na osnovu znanja i iskustva koje smo svi mi u sudionici prikupili, iskoristiti u daljem tijeku i daljim projektima. Možemo naglasiti da su sredstva osigurana putem programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje 2014-2020. godini. 85% sredstava je osigurano putem EU proračuna, a Hrvatska je dodatno osigurala 15% sredstava kroz vlastiti proračun. Ukupno, znači, razminirana površina je preko 3,8 milijuna, znači, metara kvadratnih, i osim ove omotnice u okviru drugog stupa zajedničke poljoprivredne politike, Hrvatska je ispregovarala 9,6 milijuna eura u okviru izravnog plaćanja, takozvanu minsku omotnicu, kako bi, evo, poljoprivredni proizvođači kojim je ovim projektom omogućeno stavljanje u funkciju poljoprivrednog zemljišta realizirali i svoju omotnicu za izravno plaćanje. To je odgovor novinarima na koji način će se, znači, sada poljoprivredni proizvođači uključiti i ostvariti svoje prava putem minske omotnice, putem aplikacije u ARKOD sustav, kako bi oni znači osigurali svoje izravna plaćanja putem, znači, EU sredstava i dodatnih sredstava Republike Hrvatske. Evo, čestitam svim izvođačima, Hrvatskom centru za razminiranje, jedinicama lokalne, ali i regionalne samouprave. Karlovačka županija je bila i korisnik i nositelj ovog projekta, i svim izvođačima. Karlovačka županija jedna je od rijetkih koja sama ulaže u razminiranje i zato izdvaja novac iz svog proračuna. Do sada je za razminiranje na području Karlovačke županije utrošeno oko 350 milijuna kuna. Od toga su vlastita sredstva nešto više od 7,5 milijuna kuna.
Zagrebu je prošlog tjedna održana i 15. humanitarna priredba pod nazivom Večer za sigurne korake. Cjelokupan prihod ove godine namijenjen za razminiranje prostora Karlovačke županije, točnije ušća rijeke Tounjčice. Ukupan iznos prikupljenih sredstava bit će poznat po završetku financijskog izvješća krajem godine. U organizaciji Američke gospodarske komore u Republici Hrvatskoj i Veleposlanstva Sjedinjenih Američkih Država organizirana je humanitarna priredba na kojoj su se pojavili brojni uglednici iz političkog i javnog života Hrvatske. Američka gospodarska komora ove godine održava već 15. večeru za razminiranje Hrvatske i ove godine namijenjena sredstva koja ćemo prikupiti namijenjena su Karlovačkoj županiji. Inače, do sada ukupno je sakupljeno u ovih 14 godina više od 8 milijuna kuna i razminirano je više od 860 tisuća metara kvadratnih. Ovom današnjom večerom nadamo se da će ukupna donacija na kraju biti oko 800 tisuća kuna i da ćemo doista pomoći ljudima u karlovačkom području da se smanji minska opasnost, da se omogući bolji gospodarski prosperitet. Karlovačka županija i sama je bila donator na ovoj priredbi s donacijom od 358 tisuća kuna. Naša je županija inače jedna od rijetkih koja novčanim sredstvima sudjeluje u razminiranju svog područja. Ovo je četvrta večer koja je humanitarna večer za razminiranje na području Karlovačke županije. Od toga su tri održane u Hrvatskoj i jedna u Sloveniji. Ja ovim putem svakako zahvaljujem Američkoj gospodarskoj komori i Američkom veleposlanstvu koji su sponzori ili organizatori ove humanitarne večeri. Isto tako velike zahvale svima onima koji su kupili stolicu za ovu večeru i na taj način pomogli razminiranje u Karlovačkoj županiji. Evo, naše iskustvo govori da se na ovakvim večerama skupi negdje ukupno prihoda za Karlovačku županiju za razminiranje cirka milijun kuna. Dakle, sva ona sredstva koja se večeras skupe tu, Američka gospodarska komora, Američko veleposlanstvo udvostruči. Dakle, ako skupimo 500 tisuća, oni još daju 500, onda imamo milijun kuna ili neki drugi iznos. Svakako da naši dobri odnosi sa Američkom gospodarskom komorom i naša vlastita sredstva koja mi dajemo su pala, ja bih rekao, na plodno tlo. Nismo oni koji čekamo da neko nam sve da, nego i vlastita sredstva, i to su i Američkoj gospodarskoj komori i ostalim donatorima koji nije malo, i ovim putem i njima zahvaljujem, znali prepoznati, dakle, i to se cijeni i u diplomatskim krugovima, i zbog toga i ova večera, kažem, evo, po treći put u Hrvatskoj za Karlovačku županiju. Svakako da bi bili sretni da nema potrebe za razminiranje, ali nažalost rat je učinio svoje. Velike površine koje su bile minirane ili minski sumnjene na području Karlovačke županije su iza nas. Još je ostalo određeni broj kilometara kvadratnih minirano, negdje oko 13 kilometara i 51 kilometar sumnjivog područja, ali to su površine koje su promjenjive u suradnji sa Hrvatskim centrom za razminiranje, čija je uloga također velika u ovom projektu i svim dosadašnjim projektima. Ja zahvaljujem i njima, a isto velika hvala i svim pirotehničarima koji rade na tom teškom i odgovornom poslu. Pred 2-3 dana smo završili projekat razminiranja poljoprivrednih površina. Dakle, ono što je potrebito naglasiti, da je Karlovačka županija sigurna. Dakle, tamo gdje ljudska noga može kročiti, nema miniranog dijela. Ono što je ostalo minirano je nepristupačno ili šumsko područje. Dakle, u turističke svrhe možemo reći da Karlovačka županija slobodno pozna svakoga i da slobodno može kročiti po našoj županiji i upoznati ljepote naše županije. Ono što svakako veseli da je Karlovačka županija bila prva u nizu županija koji su aplicirali za sredstva iz Fonda za ruralni razvoj u dijelu operacije razminiranje poljoprivrednih površina. Ono što svakako veseli je da smo tom, znači, operacijom, odnosno konkretnim projektom razminirali preostale poljoprivredne površine u Karlovačkoj županiji i time ih dali na gospodarsku revitalizaciju stanovnicima Karlovačke županije.
Nažalost, Karlovačka županija još ima 60 četvornih kilometara minski sumnjivog prostora. On je po strukturi šumski i u tom dijelu je i zahtjevniji sa aspekta sigurnosti, ali nadam se da uz evo, kvalitetno apliciranje što na fondove, što sa kvalitetnim isto i ovakvim događajima, možemo relativno taj rok koji smo si zadali da Republiku Hrvatsku, odnosno i županije, riješimo minskog problema. Tončica je prostor koji je za vrijeme Domovinskog rata bio miniran, ali isto tako vrijedi naglasiti da sa aspekta nekakve gospodarske revitalizacije i uloge u turističkom smislu sve je vrlo važno za Karlovačku županiju. Samim tim sinergijom s jedne strane potrebe Karlovačke županije, izradom projekta od strane Hrvatskog centra i naravno organiziranjem i ovakvog događaja se osiguravaju sredstva kako bi se razminirao taj prostor i stavio u funkciju Karlovačkoj županiji. Ja se nadam evo da Karlovačka županija, a ona ima jasne i planove i na kraju kraja ona je i prepoznata kao takva, vrlo brzo će taj prostor staviti u funkciju. I nadam se da i stanovnici koji neposredno su uz Tončicu i uz ovo područje koje ćemo razminirati će imati itekako koristi. U Karlovačkoj županiji još je 13 km četvorni miniranog prostora te oko 51 km minski sumnjivog područja. Prije nekoliko dana završen je i projekt razminiranja poljoprivrednih površina, a minirana su još uvijek nepristupačna šumska područja. Ove brojke svrstavaju nas u sredinu po zagađenosti minama u Hrvatskoj. Karlovačka županija ima još oko 50 kvadratnih kilometara minski sumnjivog prostora. I sa ovim znači, donacijom će se napraviti ipak jedan mali korak, mali ali važan korak prema dakle, konačnom cilju, a to je dakle, da županija kao i cijela Hrvatska budu bez mina. Ali evo recimo možemo istaknuti da je baš prije dva dana na jednoj svečanosti je bila dakle, organizirana u Karlovcu i Josipdolu, gdje smo dakle, uspjeli uspješno završiti dakle, razminiranje svih poljoprivrednih površina u Karlovačkoj županiji, što je jedan pa respektabilan ipak uspjeh. Recite mi kako Karlovačka županija stoji u odnosu na druge županije? Koliko smo onečišćeni, odnosno koje su županije onečišćenije minama od naše? Da. Najneočišćenija je Ličko-senjska. Znači Ličko-senjska ima preko 150 kvadratnih kilometara i nakon toga slijedi recimo Sisačko-moslavačka koje su najviše. I onda ide znači ostalih 9 županija. Znači Karlovačka županija je nažalost još uvijek negdje tu u sredini. Možemo li, ima li nekakvih predviđanja kada bi se to sve moglo očistiti naša županija? Dakle, rok koji je zadan Otavskom konvencijom je 1. ožujka 2019. To je dakle jedan rok koji mi moramo poštovati kao sve međunarodne ugovore, sve međunarodne sporazume. Međutim, ono što ja uvijek naglašavam i moj ured uvijek naglašava, mi ćemo nastojati taj rok ispoštovati, na dobrom smo putu, ali ćemo prvenstveno brinuti dakle, o sigurnosti ljudi, o sigurnosti pirotehničara, o sigurnosti ljudi i o kvaliteti naravno izvedbe poslova. To će nam biti primarni kriterij kojima ćemo se rukovoditi. A tek onda dolazi poštivanje rokova. Dakle, nećemo ganjati ili pod navodnicima tjerati te rokove pod svaku cijenu, a na uštrb dakle, sigurnosti, kvalitete ili ljudskih života. Čisto usporedbe radi, koliko je bilo minski sumnjivog područja? Pa evo recimo ovako vam mogu reći, znači od 98. godine, dakle to je godina kada je osnovan Hrvatski centar za razminiranje kao operativno i tehničko tijelo, do danas u Hrvatskoj je razminirano preko 524 kvadratna kilometra, a za to smo utrošili skoro 5 milijardi kuna. Evo, dakle ostaje nam još jedan respektabilan ovaj površina za odraditi. Tijekom priredbe predstavljene su kulturno-povijesne i prirodne znamenitosti Karlovačke županije uz prezentaciju naših OPG-ova i obrtnika te sudjelovanje povijesnih postrojbi Karlovačke županije. Večera je održana uz nazočnost veleposlanice SAD-a u Republici Hrvatskoj Juliette Valls-Noyce, veleposlanice Australije Susan Cox i veleposlanika Kanade Daniela Henrya Andrewa Maksimiuka te brojnih uglednika iz političkog i javnog života Hrvatske.